Dragi učenici, evo nas na još jednom času gramatike. Ponovo govorimo o glagolskim oblicima, ali i zaokružujemo znanje o glasovnim promjenama, koje smo spominjali na časovima usvajanja znanja o glagolskim oblicima. Prisjetimo se. Strategijom Grozd prisjetit ćemo se koje smo to glasovne promjene spominjali kada smo učili nešto o prezentu, o imperativu, kada smo spominjali glagolske pridjeve. Za početak ćemo na sredini napisati pojam glasovne promjene i to uokviriti u jedan krug. Ja sam se prisjetila prve palatalizacije, druge palatalizacije i jotovanja. Govorili smo nešto o nepostojanom a, prelasku l u o, zamjeni glasa jat. Ako ste vi sa svojim nastavnicima ili nastavnicama spominjali neke druge glasovne promjene, slobodno ih upišite. Obratite sada malo pažnju na ovaj krug gdje nam piše palatalizacija i tu prva palatalizacija. Ostavili smo dva manja kruga i prazni su. To smo namjerno ostavili jer će nam to na kraju trebati. Pogledajmo oblike glagolskog pridjeva radnog nekih glagola, na primjer za glagole reći i teći. Kako glasi glagolski pridjev radni za muški, ženski i srednji rod? Rekao, rekla, reklo. To je oblik jednine. Za glagol teći, glagolski pridjev radni za muški, ženski i srednji rod glasio bi tekao, tekla, teklo. Primjećujete da smo samoglasnik a u obliku za muški rod istakli crvenom bojom i on se već ne pojavljuje u obliku za ženski rod. Dakle, riječ je o glasovnoj promjeni nepostojano a. Zatim imamo sljedeću glasovnu promjenu kod glagola htjeti i smjeti. Imamo oblik za muški rod htio, za ženski rod htjela. Kod glagola smjeti za muški rod smio, za ženski rod smjela. Crvenom bojom istaknuti su samoglasnici o i sonanti l u oba primjera. Dakle, riječ je o glasovnoj promjeni prelazak l u o. Kod glagola čija se osnova završava na je, nastalo od jata, na primjer živjeti, htjeti, u ijekavskom izgovoru u muškom rodu jednine ispred samoglasnika o, umjesto očekivanog je, javlja se samoglasnik i. Pa imamo oblike htio, živio, a ne htjeo, živjeo. U svim ostalim oblicima i jednine i množine čuva se je, pa imamo za ženski rod živjela, voljela, smjela. Dakle, riječ je o glasovnoj promjeni zamjena glasa jat. Nestandardno je, dakle nepravilno, kazati željeo, voljeo, htjeo, smjeo, a standardno je, dakle pravilno, želio, volio, htio, smio. Pogledajmo i o kojoj glasovnoj promjeni je riječ u oblicima pocrvenjala, ali pocrvenio, pocrnjala, ali pocrnio. Dakle, u obliku za ženski rod pocrvenjala, pocrnjala imamo glasovnu promjenu jotovanje. N plus j dalo je nj. Pogledajmo oblike glagolskog pridjeva trpnog. Za glagole nositi i voziti i začuditi. Za muški rod oblik glasi začuđen, nošen, vožen. D i j dalo je đ, s i j dalo je š, z i j dalo je ž. O kojoj glasovnoj promjeni je ovdje riječ? Naravno, sjećate se, riječ je o jotovanju. Nestandardno, dakle pogrešno je reći donešen, dovežen, iznešen. Standardno, pravilno, donesen, dovezen, iznesen. Pogledajmo sada oblik glagolskog pridjeva trpnog, infinitiva glagola peći. Treće lice množine peku,
pek plus n dalo je pečen. K ispred samoglasnika e moralo je prijeći u č. Riječ je o prvoj palatalizaciji. Sada ćemo nešto reći o glasovnim promjenama u prezentu. Obratite pažnju na glagolske oblike. Rezati, režem, brisati, brišem, sretati, sreći. Dakle, z plus j dalo je ž, s plus j dalo je š, t plus j dalo je č. Dakle, riječ je ponovo o jotovanju. Pogledajmo prezent glagola moći. Oblik jednine za prvo lice. Ja mogu, ti možeš, on, ona, ono može. Oblik množine, prvo lice. Mi možemo, drugo, vi možete, treće, oni mogu. I pogledajmo infinitiv glagola sjeći. Sjećem, sječeš, sječe, sječemo, sječete, sjeku. Koju glasovnu promjenu sada primjećujemo? Dakle, riječ je o prvoj palatalizaciji. Zadnjonepčani suglasnici k, g, h ispred samoglasnika e prelaze u prednjonepčani suglasnike č, ž, š. Glasovne promjene u aoristu. Pogledat ćemo glagole reći i pobjeći. Aorist drugog i trećeg lica jednine glase reče, pobježe. Dakle, k ispred samoglasnika e prešlo je u č. G ispred samoglasnika e prešlo je u ž. Dakle, prva palatalizacija promjena je u kojoj zadnjonepčani suglasnici k, g, h ispred samoglasnika e prelaze u č, ž, š. Došli smo do glasovnih promjena u imperativu. Kako glasi imperativ glagola za drugo lice jednine? Reći, leći, sjeći, peći, teći. Glasi ovako: reci, lezi, sjeci, peci, teci. Za prvo lice množine oblik imperativa ovih glagola glasi recimo, za glagol leći lezimo, za sjeći sjecimo, za peći pecimo, za teći tecimo. Za drugo lice množine oblik imperativa ovih glagola glasi recite, lezite, sjecite, pecite, tecite. Koju glasovnu promjenu prepoznajemo sada u imperativu? Ako se zadnjonepčano k, g, h našlo ispred samoglasnika i promijenilo se, odnosno prešlo u c, z, s. Dakle, riječ je o drugoj palatalizaciji. Kako glasi oblik imperativa glagola mazati i pisati za drugo lice jednine? Od glagola mazati, maži, od pisati, piši. Kod nekih glagola u imperativu vrši se jotovanje. Z i j dalo je ž, s i j dalo je š. Na sljedećem slajdu vratit ćemo se prikazu grozda sa početka lekcije. Sada smo dopunili ovu šemu i kod oblika prve palatalizacije upisali smo koji su to glagolski oblici koji imaju ovu glasovnu promjenu, odnosno neki od glagola imaju ovu glasovnu promjenu. Na primjer, kod prve palatalizacije dopisali smo aorist i prezent, kod druge palatalizacije imperativ, jotovanje susrećemo opet kod imperativa i glagolskog pridjeva radnog. Vi kasnije dopišite i svoje primjere. Vježba. Napiši oblike glagolskog pridjeva radnog za muški i ženski rod jednine glagola peći i leći. Razmisli, koja glasovna promjena je prisutna u oblicima za ženski rod.
Napiši oblik glagolskog pridjeva trpnog za muški i ženski rod glagola prositi i razmisli koja glasovna promjena je prisutna u oblicima za ženski rod. Zatim, napiši oblik prezenta za prvo lice jednine i treće lice množine glagola disati. Razmisli koja je glasovna promjena prisutna u oblicima za ženski rod. I četvrti zadatak, napiši oblik imperativa za drugo lice jednine glagola sjeći i koju glasovnu promjenu prepoznaješ u ovom obliku. Toliko za danas, vidimo se naredni dan.